Shimmy, shimmy, Coco Pop, shimmy, shimmy, right. Shimmy, shimmy. Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Jaz TV. U kojoj idemo dalje s našim rječnikom splitskog slenga. Znamo da ste dugo očekivali ovu epizodu, pa će biti show program. Prvo, jer toliko emisije trebamo podijeliti 113 bečki. Jer je Jere stavlja glupi status. U kojemu piše koliko lajkova, toliko bečki sljedećem videu. Ja sam Jere. Ja sam Aki. A sad sam se ja šiša! Kopio. U današnjoj epizodi vas učimo riječi koje počinju na slovo F. Prva riječ koju ćemo obraditi je falit. Falit zapravo znači falit, falit i falit. Što bi u prijevodu značilo nedostajati, hvaliti i promašiti. Znači već smo 3 gotovo, još samo 2. Kad nekom govorimo da smo boli duju izmatišeni, znači da se falimo. Kad se sjećamo kako je prije burek košta 7 kuna, znači da nam fale ta vremena. Burek. A kad idemo nekome udri bečku i ne uspijemo, to znači da smo faleli. Sljedeća riječ koju danas učimo je falš. Falša može označiti nešto što je neoriginalno, kopija ili plagijat. Najčešći primjer falša ga vidimo na džikarima kad kupe nove cvike ili pederuše. To je kao ono kad si ti njemu prodao one cvike za 500 €. Ko? Cvike? Čuješ kralju, viš ove cvike, 560 kuna, pravo staklo, ja ih kupio i ne možeš ih puknit, pogledaj ovo, pogledaj, piše na njima Ray Banko, Piše ti se znak izliza vam. Ma šta lažeš, sinko, ovo original prave cvike, kupija je doli kraj onog dućana na rivi, šta? Sljedeća riječ je totalni kontrast riječi falš. Fetil. Fetil je nešto što je pravo, originalno, čistokrvno ili oriđiđi. Ali naš slang nema baš veze sa čistim splitskim dijalektom. Koga briga kad predalo. A u biti je dobar. Iduća točka našeg dnevnog reda je fjaka. Fjaka se greškom povezuje s lijenošću, ali zapravo nemaju veze jedno s drugim. To je zapravo više stanje uma, nirvana ili jednostavno blagostanje. U nekim zemljama se do nirvane dolazi izgladnjivanjem, molitvom, mirisnim štapićima i teše. U Splitu se do tog stanja dolazi rođenjem, ali ne ako ste sa sela došli u splitsko rodilište, nego ako ste pravi Splićan. Zadnja reč za danas je furešt. Furešt je zapravo stranac koji... Nan upada u kadar. Ma ne dajem se više s njamo čadom. Svi bolesni, gdje ćeš ti? Alo? Ej, gdje ćeš? Ćao, ajde. Vidimo se idući put u sloga.